Cijenjeni gledatelji televizije Tuzlanskog kantona, pozdravljamo vas iz župne crkve Svetih Petra i Pavla u Tuzli tradicionalnim franjevačkim pozdravom, mir i dobro. Moje ime je Maja Nikolić i bit ću s vama tijekom obreda Velike subote i uskrsne svete mise koju će predslaviti tuzlanski gvardijan fra Mario Divković. U koncelebraciji su fra Josip Zvonimir Bošnjaković, fra Franjo Ninić i fra Božidar Štrkalj. Pjesmom će ovo slavlje uveličati župni zbor Juventus Alinarum pod ravnanjem maestra Zlatka Špoljarevića. Crkva u molitvi kod groba čeka gospodina. Vjernici pojedinačno ili roditelji s djecom dolaze preko dana u slobodno vrijeme posjetiti Isusov grob. Oltar ostaje simbolično nepokriven. Misa se ne slavi, niti se pričešćuje. U obiteljima se mirno spremna za uskrsnu svetkovinu i svaki vjernik nađe vremena da u tijeku dana pohodi svečano u rešeni Isusovi grob u crkvi. Tako crkva ulazi u vazmeno bdijenje koje počinje večeras. Isusova želja da sve okupi u zajedništvo vrijedi također i za one koji su spriječeni te ne mogu sudjelovati u misi. Krist je prisutan ne samo u zajednici koja slavi, već i među gledateljima liturgijskog prijenosa. Ta prisutnost rađa uzajamni odnos između zajednice koja slavi i gledatelja koji nisu prisutni samo na duhovan način, već su djelovanjem Božje milosti stvarno povezani. Ono zajedničko, to jest onaj koji povezuje zajednicu koja slavi televizijske gledatelje, je Bog. Na njegov se poziv okuplja zajednica koja slavi, ali tomu se pozivu također odazivlju i oni koji prate televizijski prijenos mise. Treba naglasiti da ovdje nije riječ o interakciji koja se preko televizije ne može ostvariti, već je riječ o internacionalnom sudjelovanju u odnosu prema izvoru vjere i milosti. Potpuno sudjelovanje praćenjem televizijskog prijenosa nije moguće ostvariti, ali zato prijenos omogućuje povezanost, a to je nešto što se razlikuje i što je više i od osobne pobožnosti. Na izgradnju te povezanosti i zajedništva nisu pozvani samo televizijski gledatelji, već i zajednica koja slavi Euharistiju te uključuje gledatelje u svoje nakane i molitve. U sudjelovanju na svetoj misi prilikom prijenosa važno je i unutarnje raspoloženje samog gledatelja kao i njegova nakana. Pomolimo se. Bože, po svome sinu ti si vjernim svojim dao oganj svoga sjaja. Blagoslovi ovaj novi oganj i po vazmenom slavlju ražari u nama živu želju za tobom da čiste duše prispijemo na blagdan vječne slave. Po Kristu, gospodinu našemu. Amen. Početak i svršetak, alfa i omega. Njegova su vremena i vjekovi. Sada, na Veliku subotu, crkva ostaje uz grob gospodnji, razmatrajući njegovu muku i smrt i uzdržava se od misne žrtve. Oltar je ogoljen. Tek poslije svečenog bdijenja vrijeme je vazmenoj radosti koja u svom obilju traje 50 dana. Ove noći s radošću slavimo Kristovo uskrsnuće. Stoga Isusovo vazmeno otajstvo ujedno i otajstvo našeg spasenja. Slijedi bdijenje, a ono je ove noći raspoređeno ovako.
Služba svjetla. Zajednica se okuplja oko uskrsne svijeće koja je simbol Krista, svjetla svijeta. Slijedi onda služba riječi. Razmatraju se divna djela Gospodnja koja je činio od postanka svijeta do danas. Te krsna služba. Krst je sakrament u kojem prelazimo iz smrti u život. Zato je ova noć najpogodnija za krštenje odraslih ili djece i slavi se odmah nakon blagoslova vode. U svakom slučaju, zajednica krštenih obnavlja ove noći svoju ispovijest vjere. Svatko od nas osjeti kako ga Krist potiče, jer ako smo skloni odgoditi ovu odluku, znajmo, pravi trenutak je došao. Smatrajmo je vremenom promjene i nade. Moramo prihvatiti svakodnevne poteškoće otvorena srca, prikazujući ih Gospodinu, s duhom zadovoljštine, bez prigovaranja i jadikovki, jer to često znači odbijanje križa. Prihvatimo križ kako treba, neočekivane poteškoće mogu nam pomoći rasti u duhu pokore koji nam je toliko potreban i unaprijediti vrline strpljivosti, ljubavi i razumijevanja, jednom riječju posvećivati se. Prihvatimo li ih na loš način, mogli bi nam biti povod za buntovnost, nestrpljivost i obeshrabrenost. Prihvatimo križ, on će nam donijeti mir i radost usred boli i bit će nam izvor zasluga za život vječni. Ne prihvatimo li ga, duša ostaje razočarana ili prkosna, a to se očituje u obliku žalosti i lošeg raspoloženja. Nositi križ nešto je veliko i važno. To znači hrabro suočiti se sa životom bez slabosti i plašljivosti. To znači pretvoriti poteškoće kojih će uvijek biti u našem životu u moralnu energiju i znači razumjeti ljudsku bol i na kraju znati istinski ljubiti. Nek uskliknu službenici Boži, ispobjede toliko kralja,
Neka jek ne trublja spasenja, nek se raduje i zemlja tolikim obasjana bljeskom i rasvjetljena sjajem vječnoga kralja. Neka osjeti da je nestalo o čitavome svijetu mraka. Nek se veseli majka crkva, sjajna stolikoga svjetla, i od gromkog klicanja naroda nekova odjekne dvorana. U istinu je dostojno i pravedno nevidljivoga Boga Oca svemogućeg i Sina njegovog jedinorođenoga, Gospodina našega Isusa Krista, svim zanosom srca i duše, iz svega glasa veličati. On je za nas vječnome Ocu Adamov dug platio i zadužnicu naših grijeha dokinuo svojom krvlju. Ovo su naime vazmeni blagdani, kada se onaj pravi jaganjac kolje, čijom se krvlju posvećuju pragovi vjernika. Ovo je noć kad si nekoć naše oce, sinove Izraelove, izveo iz Egipta i kroz more crveno po suhu proveo. Ovo je dakle noć kad je svjetlo ognjenoga stupa raspršilo tamu grijeha. Ova noć i danas Kristove vjerne po svem svijetu oslobađa od bijede grijeha i opačina svijeta. Vraća milosti i pridružuje svetima. Ovo je noć kad je Krist raskinuo okove smrti i kao pobjednik od mrtvih ustao. Jer ništa nam ne bi vrijedilo rođenje da nismo dobili otkupljenja. O divne li pažnje Božje prema nama, o neshvatljive li ljubavi očeve, da roba otkupiš, sina si predao. O zaista potrebna Adamova grijeha, što ga smrt Kristova uništi. O sretne li krivice, koja je zavrijedila takvog i tolikog otkupitelja. O zaista blažene noći, koja jedina zavrijedi znati vrijeme i čas, kad je Kristo od mrtvih ustao. Kad je
Ovo je noć o kojoj je pisano i noć će sjati kao dan i noć mi je svjetlo u radosti mojoj. Ova uskrsna sveta noć ništi grijehe, pere krivice i nevinost vraća palima, a radost tužnima. Dokida mržnju, uspostavlja slogu i svladava nasilje. I zato u milosnoj ovoj noći primi sveti oče našu večernju žrtvu hvale. Od pčelinje grada noćasti crkva po rukama službenika kao blagdanski poklon prinosi ovu svijeću. Mi znamo što ona govori, dok Bogu na čast gori svjetli. Njezin je plamen podijeljen drugima, ali ga ustupljeno svjetlo nije umanjilo. Jer hrani ga mirisavi vosak, što ga skupljaju marljive pčelice. O, zaista blažena noć, u kojoj se nebesko sa zemaljskim, božansko s ljudskim povezuje. Molimo te dakle, Gospodine, da ova svijeća posvećena na čast Tvoga imena ne oslabljena ostane, da razgoni tamu ove noći i primljena na ugodan miris svjetlilima nebeskim neka se pridruži. Plamenovaj, jutarnja zatekla danica, danica koja ne zna zalaza, a to je Kristus krsnuli, povratnik od mrtvi, koji svjetli svakom čovjeku, te živi i kraljuje u vijeke vijekova. Možete izgasiti sviću. Braćo i sestre, svečano smo počeli vazmeno bdijenje. Poslušajmo sada u sabranosti Božju riječ. Sada slijedi služba Božje riječi. Čitanje nam u obliku izvještaja prikazuje osnovna razdoblja povijesti spasenja. Svako čitanje završava molitvom, a ona nam pomaže da naviještenu riječ povežemo s tajstvom Krista. U prvom čitanju čut ćemo ulomak iz Starog Zavjeta iz knjige Postanka koji govori o stvaranju svijeta. Pročitat će ga Matea Tunjić. Početak knjige Postanka. U početku stvori Bog nebo i zemlju. Zemlja bijaše pusta i prazna. Tama se prostirala nad bezdanom i duh Božji lebdio je nad vodama. I reče Bog, neka bude svjetlost, i bi svjetlost. I vidje Bog da je svjetlost dobra, i rastavi Bog svjetlost od tame. Svjetlost prozva Bog dan,
a tamu prozva noć. Tako bude večer, pa jutro, dan prvi. I reče Bog, neka bude svod posred voda da dijeli vode od voda. I bi tako. Bog načini svod i vode pod svodom odjeli od voda nad svodom, a svod prozva Bog nebo. Tako bude večer, pa jutro, dan drugi. I reče Bog, vode pod nebom neka se skupe na jedno mjesto i neka se pokaže kopno. I bi tako. Kopno prozva Bog zemlja, a skupljene vode more. I vidje Bog da je dobro. I reče Bog, neka proklija zemlja zelenilom, travom sjemenitom, stablima plodonosnim koja svako prema svojoj vrsti donose plod što u sebi nosi svoje sjeme. I bi tako. I nikne iz zemlje zelenilo, trava što se sjemeni svaka prema svojoj vrsti i stabla koja rode plodovima što u sebi nose svoje sjeme, svako prema svojoj vrsti. I vidje Bog da je dobro. Tako bude večer, pa jutro, dan treći. I reče Bog, neka budu svjetlila na svodu nebeskom da luče dan od noći, da budu znaci blagdanima, danima i godinama. Neka svjetle na svodu nebeskom i rasvjetljuju zemlju. I bi tako. I načini Bog dva velika svjetlila, veće da vlada danom, manje da vlada noću i zvijezde. I Bog ih postavi na svod nebeski da rasvjetljuju zemlju, da vladaju danom i noću i da rastavljaju svjetlost od tame. I vidje Bog da je dobro. Tako bude večer, pa jutro, dan četvrti. I reče Bog, nek vodom povrvi vreva živih stvorova i ptice nek nad zemljom polete s vodom nebeskim. I bi tako. Stvori Bog morske grdosije i svakovrsne žive stvorove što mile i vrve vodom i ptice krilate svake vrste. I vidje Bog da je dobro. I blagoslovi ih govoreći, plodite se i množite i napunite vode morske. I ptice neka se namnože na zemlji. Tako bude večer, pa jutro, dan peti. I reče Bog, neka zemlja izvede živa bića, svako prema svojoj vrsti, stoku, gmazove i zvjerat svake vrste. I bi tako. I stvori Bog svakovrsnu zvjerat, stoku i gmazove svake vrste. I vidje Bog da je dobro. I reče Bog, načinimo čovjeka na svoju sliku, sebi slična, da bude gospodar ribama morskim, pticama nebeskim i stoci, svoj zemlji i svim gmazovima što gmižu po zemlji. Na svoju sliku stvori Bog čovjeka, na sliku Božju on ga stvori, muško i žensko stvori ih. I blagoslovi ih Bog i reče im, plodite se i množite i napučite zemlju i sebi je podložite. Vladajte ribama morskim i pticama nebeskim i svim živim stvorovima što gmižu po zemlji. I doda Bog, evo, dajem vam sve bilje što se sjemeni po svojoj zemlji i sva stabla plodonosna što u sebi nose svoje sjeme. Neka vam bude za hranu, a zvijerima zemaljskim i pticama nebeskim i gmazovima što gmižu po zemlji u kojima je dah života, neka je za hranu sve zeleno bilje. I bi tako. I vidje Bog sve što je učinio i bijaše veoma dobro. Tako bude večer, pa jutro, dan šesti. Tako bude dovršeno nebo i zemlja sa svom svojom vojskom. Sedmoga dana, pošto Bog dovrši svoje djelo koje učini, sedmoga dana počinu od svega djela koje učini. Riječ Gospodnja. Pošalji duha svojega, Gospodine, i
dušo moja gospodina, gospodine Bože moj, silno si velik. Odjeven veličanstvom i ljepotom, svjetlošću ogrnut kao plašte. Čitanju čućemo ulomak iz Starog Zavjeta iz knjige Izlaska. Čućemo izvještaj o pobjedi Mojsija nad Egipćanima, jer Bog je spreman osloboditi nas od svakog ropstva. Drugo čitanje iz Starog Zavjeta pročitat će Ivica Kovačević. U dijelu spasenja, kad je žrtovan Krist, naša vazmena žrtva, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige Izlaska. U one dane reče gospodin Mojsiju: Zašto vičeš k meni? Reci Izraelcima da krenu na put. A ti podigni svoj štap, ispruži svoju ruku nad morem i razdijeli ga nadvoje, da Izraelci mogu proći posred mora po suhu. Ja ću otvrdnuti srce Egipćana i oni će poći za njima, a ja ću se onda proslaviti nad Faraonom i njegovim ratnicima, njegovim kolima i konjanicima. Neka znaju Egipćani da sam ja gospodin kad se proslavim nad Faraonom, njegovim kolima i njegovim konjanicima. Anđel Božji koji je išao na čelu izraelskih četa promijeni mjesto i stupi im za leđa. A i stup od oblaka pomakne se ispred njih i stade im za leđa. Smjesti se između vojske egipatske i vojske izraelske, te postade onima oblak taman, a ovima rasvjetljivaše noć, tako te ne mogoše jedni drugima prići cijeli noći. Mojsije je držao ruku ispruženu nad morem, dok je gospodin svu noć na stranu valjao vode jakim istočnim vjetrom i more posušio. Kad su se vode razdvojile, sinovi Izraelovi siđoše usred mora na osušeno dno, a vode im kao bedem s desna i s lijeva. Egipćani, svi faraonovi konji, kola i konjanici, nagnu za njima u more u potjeru. Za jutarnje straže pogleda gospodin iz stupa od ognja i oblaka na egipatsku vojsku i u njoj stvori zbrku. Zakoči kotače njihovih kola da su se jedva naprijed micali. Bježimo od Izraelaca, poviču Egipćani, jer gospodin se za njih bori protiv Egipćana.
tada će gospodin Mojsiju pruži ruku nad more da se vode vrate na Egipćane, na njihova kola i konjanike. Mojsije pruži ruku nad more i u cik zore more se vrati u svoje korito. Kako su Egipćani bježeći jurili prema moru, gospodin ih strmoglavi usred voda. Tako vode, slijevajući se natrag, potope kola, konjanike i svu faraonovu vojsku, koja bijaše pošla u potjeru za Izraelcima u more. I ne ostade od njih ni jedan jedini. Izraelci pak hodahu posred mora po suhu, a vode im kao bedem s desna i slijeva. Tako gospodin u onaj dan izbavi Izraela iz šaka egipatskih i vidje Izrael Egipćane pomorene na morskome žalu. Osvjedoči se Izrael o silnoj moći koju gospodin pokaza nad Egipćanima. Narod se poboja gospodina i povjerova gospodinu i njegovu sluzi Mojsiju. Tada Mojsije sa sinovima Izraelovim zapjeva ovu pjesmu gospodinu. Gospodin je moja snaga, gospodin je moja pjesma. Zapjevat ću gospodinu, jer se slavom proslavio, konja i konjanika u more je vrgao. Snaga moja pjesma, gospodin, jer je mojim postao izbaviteljem. On je Bog moj, njega ja ću slaviti. On je Bog oca mojega, njega ću veličati. Čitanju čut ćemo ulomak iz knjige proroka Izaije. Misao trećeg čitanja je Tražite gospodina. Pročitat će ga Mladen Bosankić. Od faraonova gonjenja, a sada spasavaš sve narode vodom krštenja. Daj da se sad svijet ubroji u Abrahamovu djecu i postigne dostojanstvo tvoga naroda po Kristu. Čitanje knjige proroka Ezekijela. Dođe mi riječ gospodnja, sine čovječi, kad dom Izraelov još življaše u svojoj zemlji, oskvrnuje svojim nedjelima i svojim putovima. I zato na njih izlih gnjev svoj zbog krvi što je proliše i zbog kumira kojima je oskvrnuše. Rasijah ih među narode i raspršiše se po zemljama. Sudio sam im prema putovima i nedjelima njihovim, ali među svim narodima u koje dospješe oskvrnjivahu moje sveto ime, jer o njima se govorilo. To je gospodnji narod,
a mora da izići iz zemlje svoje. I meni se sažali moje sveto ime, što ga dom Izraelov obeščasti u narodima među koje dođe. Reci zato o domu Izraelovu, ovo govori Gospodin Bog. Što činim, ne činim radi vas, dome Izraelov, nego radi svetoga imena svojega, koji vi oskvrnuste među narodima u koje dođoste. Ja ću posvetiti ime svoje veliko, oskvrnuto među narodima, vi ga oskvrnuste posred njih. I znaće narodi da sam ja, Gospodin, govori Gospodin Bog, kad na vama, njima na očigled, pokažem svetost svoju. Tada ću vas sabrati iz svih naroda i skupiti iz svih zemalja i dovesti vas u vašu zemlju. Poškropit ću vas vodom čistom da se očistite. Očistit ću vas od svih vaših nečistoća i od svih kumira vaših. Daću vam novo srce, nov duh udahnut ću u vas. Izvadit ću iz tijela vašega srce kameno i daću vam srce od mesa. Duh svoj udahnut ću u vas da hodite po mojim zakonima i da čuvate i vršite moje naredbe. I nastanit ćete se u zemlji koju dadoh vašim ocima i bit ćete moj narod, a ja ću biti vaš Bog. Riječ Gospodnja. Posljednje molitve svećenik zapjeva slava Bogu na visini. Svi je pjevaju stojeći. Ta pjesma Gospodnjeg rođenja u ovom slavlju označava prelaz iz starog zavjeta u novi. Nek cijeli svijet iskusi vidi što je palo ti pridižeš, što je staro pomlađuješ. A rasuto vraćaš u cjelinu o Kristu koji je početak svemu, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova.
Slava Bogu na visini. Slavom započinje vazmeno vrijeme. Slaviti Uskrs u punini njegove objave znači slaviti ga u zanosu radosti poput žena koje su se vratile s porukom Uskrsnuo je. To je radost Petra i Ivana, dvojice učenika koji su sreli uskrsnuloga u Emausu. Gori li tvoje srce uskrsnom radošću? Onda znaj da ti je Gospodin blizu, uskrsnuli i proslavljeni. Svećenik moli zbornu molitvu kao i obično, a potom slijedi čitanje poslanice Novog Zavjeta. Sveti Pavao novi život krštenih zasniva na vjeri u Isusa Krista. Živite jedino za Boga. Čitanje iz Novog Zavjeta pročitat će Antonela Handanković. Gospodinu našemu Isusu Kristu, sinu tvome, koji s tobom živi i kralje u jedinstvo Duha Svetoga, Bog posle vijeke vjekova. Čitanje poslanice Svetoga Pavla apostola Rimljanima. Braćo, koji smo god kršteni u Krista Isusa, u smrt smo njegovu kršteni. Krštenjem smo dakle zajedno s njim ukopani u smrt, da kao što Krist slavom očevom bi uskrišen od mrtvih, i mi tako hodimo u novosti života. Ako smo doista s njime srasli po sličnosti smrti njegovoj, očito ćemo srasti i po sličnosti njegovu uskrsnuću. Ovo znamo. Naš je stari čovjek zajedno s njim raspet da onemoća ovo grešno tijelo, da više ne robujemo grijehu. Da tko umre, opravdan je od grijeha. Pa ako umrijesmo s Kristom, vjerujemo da ćemo i živjeti zajedno s njime. Znamo doista, Krist uskrišen od mrtvih više ne umire. Smrt njime više ne gospoduje. Što umrije, umrije grijehu jednom zauvijek. A što živi, živi Bogu. Tako i vi,
smatrajte sebe mrtvima grijehu, a živima Bogu u Kristu Isusu. Riječ je Gospodnja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Slijedi Sveto Evanđelje po Luki. Isus koji je bio razapet ponovno je na životu kako je i sam obećao. U nedjelju ujutro grobu nađoše prazan. Prvoga dana u tjednu, veoma rano, dođoše žene na grob s miomirisima što ih pripraviše. Kamen nađoše otkotrljan od groba. Uđoše, ali ne nađoše tijela Gospodina Isusa. I dok su stajale zbunjene nad tim, gle dva čovjeka u blistavoj odjeći stadoše do njih. Zastrašene obore lica k zemlji, a on će im: što tražite živoga među mrtvima? Nije ovdje, nego uskrsnu. Sjetite se kako vam je govorio dok je još bio u Galileji. Treba da sin čovječi bude predan u ruke grešnika i raspet i treći dan da ustane. I sjetiše se one riječi njegovih, vratiše se s groba, te javiše sve to jedanaestorici i svima drugima. A bile su to Marija Magdalena, Ivana i Marija Jakovljeva. I ostale zajedno s njima govorahu to apostolima, ali njima se te riječi pričiniše kao tlapnja, te im ne vjerovahu. A Petar usta i potrča na grob. Sagnuvši se, opazi samo povoje i vrati se kući, čudeći se tome što se zbilo. Riječ Gospodnja. Svečena aleluja.
jer aleluja je radosni poklik koji na poseban način pripada uskrsnom vremenu. Kada u zajednici pjevamo aleluja, iskazujemo divljenje uskrslom Kristu i radost zbog spasenja. A sada, prigodnu uskrsnu poruku uputit će svoj župnoj zajednici gvardijan Franjevačkog samostana fra Mario Divković, nakon koje će vjernici ispovjediti svoju vjeru u trojedinoga Boga. Sam sveti Augustin nazivao majkom svih djenja, jer se u ovoj noći liturgijski proslavlja cjelokupna povijest našega spasenja. Samo bogoslužje večerašnje liturgije je u mnogo čemu posebno. Započeli smo ga u potpunom mraku, a sada ga slavimo okupani svjetlošću koja razvija tamu ove noći. Započeli smo ga u tišini i dubokoj sabranosti, a sada pjevamo radosni aleluja. Započeli smo ga još uvijek u spominjanju Kristova boravka u grobu, a sada ga već slavimo uskrsla. Doista je neobično ovo slavlje. Prelazimo nekako iz tame u svjetlost, iz sabranosti u klicanje, iz žalosti u radost. I sve se to događa u ovom jednom slavlju. Večerašnje evanđelje po Luki govori nam kako tri žene, tri Isusove učenice i nasljedovateljice, Marija Magdalena, Ivana i Marija Jakoljeva, odlazi zorom na Isusov grob da mu pomažu tijelo. I nailazi na novost, na prazan grob. Ostaju zbunjene. Uplašenim ženama obraćaju se dva čovjeka u blistavoj odjeći, kako stoji zapisano u evanđelju, te govori ženama da ne traže živoga među mrtvima i vraća ih da se posjeti na život s Isusom, na njegove riječi, riječi života, života koji se proteže preko smrti. Pune radosti i vjere odlaze. Pojurile su da vijest o uskrsnuću donesu apostolima. Za njih je bilo jasno, vidjele su prazan grob, čule su glas, sjetile su se Isusove najave uskrsnuću. No, apostoli nisu jednostavno vjerovali. Nisu mogli povjerovati ili nisu htjeli vjerovati. Kako i čitamo u evanđelju po Luki, govorahu to apostolima, ali njima se te riječi pričiniše kao tlapnja, te im ne vjerovahu. Zatim je i Petar otrčao do groba, vidio da je prazan, ali još nije mogao vjerovati. Samo se čudio. Uskrišenje Isusovo, draga braćo i sestre, je apsolutna Božja novost. Zaglavni kamen naše kršćanske vjere. Vjere koja se temelji na iskustvu svjedoka. Ne na njihovom iskustvu praznoga groba, nego na iskustvu susreta s uskrslim, najprije kao strancem, ponekad u prvi mah kao sutvarom, a onda živom osobom s povezivanjem kroz zajednički život s njime, kroz pismo, kroz lomljenje kruha, kroz jednostavne riječi kao što je pozivanje imenom Marija, kao što je poziv da se ne boji, ili onako kao što je zaskočio psalva i izmijenio ga u novog čovjeka. Bog u Isusovom životu do kraja izvodi iznenađujuće novosti i u smrti. Učenici se od uskrsnuća vraćaju natrag u Galileju i počinju s Isusom svoj novi život. No što je s nas ovdje okupljenih? Što je s nas koji se nazivamo kršćanima i svoje kršćanstvo prizivamo samo riječima na svakome koraku? Reći ćemo da vjerujemo da je Krist uskrsnuo. Što više, to njegovo uskrsnuće ćemo slaviti u večerašnjom djenju. Ali, nažalost, mnogi će se zadržati samo na riječima, dok će proslavu uskrsa svesti samo na neku folkloristiku.
ili na obilježavanje nekih običaja bez dubljeg religioznog značenja. I od nas, današnjih vjernika, mene i vas, naših obitelji i zajednica, proslava Uskrsa zahtjeva ne samo puku promatranje jednog događaja, ne samo zaustavljanje na običajima i tradicijima pojedinog kraja. Proslava Uskrsa pred nas stavlja imperativ djelovanja. Imperativ djelovanja koji će kod svakoga od nas stvarati novoga čovjeka. Čovjeka po mjeri uskrsloga Krista. Mnogi se, nažalost, od nas zaustavljaju na tome da se ništa ne može promijeniti i dopuštaju da ih očaj i šutnja prekriju. Nastavljaju živjeti kao da nakon Velikog četvrtka i petka nije nastupilo subotnje jutro, a nedugo zatim i samo Isusovo uskrsnuće. Nisu spremni zaputiti se poput žena, poput apostola prema grobu i dopustiti da nas zahvati Kristovo svjetlo, te spoznati da je naš učitelj uskrsnuo i da živi. Plašimo se groba, plašimo se samoći, plašimo se susreta sa samim sobom. Plašimo se prihvatiti Boga i Božju blizinu, jer Bog i Božja blizina pozivaju nas na djelovanje, pozivaju nas na promjenu. Prisjetimo se, braćo i sestre, da je Krist u svome uskrsnuću podigao sve ono što je palo. Pobjedio je zlo, smrt i grijeh. Pokazao da je Božje kraljestvo jače od sila zla. Krist je pobjedio smrt i uskrsnuo da bi u svakom od nas mogla biti pobjeđena smrt, a uskrsnuti novi život. Smrt u nama, naravno, to su i naši grijesi i naša zla nagnuća. To je naša sklonost da vjerujemo kako je zlo jače i kako se ne isplati boriti za dobro u nama i oko nas. I na koncu dolazi ono važno pitanje. Vjerujem li da je Krist uskrsnuo u meni, u mojoj obitelji, u crkvi, da je sila Krista uskrsloga u svijetu i u svakom čovjeku, pogotovo u onome koji se otvara njegovoj snazi? Vjerujem li da Isus može preobraziti moj život i da to i u ovom trenutku čini? Vjerujem li da Isus može uništiti svaki moj grijeh, svaku moju zlu sklonost, da može u meni obnoviti sve što je lijepo i plemenito? Krist je preokrenuo nebo i zemlju. Krist je pobjedio najvećeg i najokrutnijeg neprijatelja, smrt. Krist je zemljom, nebom i svemirom prosuo život. Imam li snage u ovoj uskrsnoj noći otvoriti se Kristovu svjetlu, te početi djelovati i živjeti, stvarajući prvotno o sebe, novoga čovjeka po uzoru na Isusa Krista, a potom tu promjenu prenositi na ljude koje svakodnevno susrećim? Uskrs nas poziva na djelovanje. Uskrs nas poziva na susret sa samim sobom. Uskrsli Krist nas poziva na promjenu života. Jesmo li spremni odazvati se tome pozivu? Amen. Hvala Isusu Marija.
Draga braćo i sestre, smirno zamolimo Gospodina Boga našega da blagoslovi ovaj stvor vode, da s njom poškropimo spomen svoga krštenja. A Bog neka nas obnovi da ostanemo vjerni duhu što ga primismo. Gospodine Bože naš, budi sa svojim narodom. Sada se blagoslivlja krsni zdenac i mole se litanije. Krštenje je prvi od 7 svetih sakramenata. Temeljni je sakrament kojim se postaje članom zajednice vjernika kod kršćana. Novim članovima crkvene zajednice svećenik blagoslivlja vodu. To je navještaj čudesnih Božjih djela koja je Bog u povijesti spasenja izveo na vodi. Voda oslobađa i daje život. Uskrsna svijeća se zaroni u vodu jednom ili tri puta, pri čemu se izgovara molitva. S upaljenim svijećama slijedi onda obnova krsnih obećanja. Krštenja. I daj da svoju radost podijelimo s braćom i sestrama koji se ove vazvene noći krstiše po Kristu Gospodinu našemu. Slijedi obnova krsnih obećanja, možete upaliti svoje svijeće. Braćo i sestre, mi smo po vazvenom tajstvu u krštenju zajedno s Kristom ukupani da s njim živimo novim životom. Zbog toga po završetku korizmene pokore obnovi krsna obećanja kojima smo se nekoć odrekli Sotone i njegovih djela, te obećali služiti Bogu u svetoj katoličkoj crkvi. Stoga, odričete li se Sotone i svih djela njegovih i svega sjaja njegova? Vjerujete li u Boga Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje? Vjerujete li u Isusa Krista, sina njegova jedinorođenog, Gospodina našega, koji je rođen od Marije Djevice, trpio i bio pokopan, koji od mrtvih uskrsno i sjedi s desna Otcu? Vjerujete li u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? A svemogući Bog, Otac Gospodina našega Isusa Krista, koji nas je preporodio vodom i Duhom Svetim i koji nam je dao oproštenje grijeha, neka nas čuva svojom milosti u istom Kristu Gospodinu našemu za život vječni.
gospodina boje neka reknu, vječna je ljubav njegova. Vidje hodu nje izlazi s nama sestne strane, aleluja. I spasiše se svi do koji dođe ova vlada. I reći će aleluja. Braćo i sestre, u radosti slavlja Kristovo uskrsnuće, obratimo se usrdnim prošćama nebeskom Ocu da nas ojača nadom u naše uskrsnuće. Recimo mu zajedno, blagoslovi gospodine narod svoj. Gospodine Bože, obdari svoju crkvu hrabrošću i radošću u poslanju preobraženja svijeta. Molimo te. Dobri Oče, učini sve kršćane djelotvornim svjedocima Tvoje spasiteljske ljubavi prema svakome čovjeku. Molimo Te. Gospodaru povijesti, pomozi vladarima naroda i država da svoju službu obavljaju pravedno i čovjekoljubno. Molimo Te. Bože ljubavi, bliz budi nevoljnima, oslobodi zatočene, iscijeli bolesne i svojim dobročinstvima uzraduj cijeli svijet. Molimo Te. Svemogući stvoritelju, preobrazi novokrštenike na sliku svoga sina i učini ih istinskim svjedocima njegova uskrsnuća. Molimo Te. Oče svjetlosti, po Duhu Svetom raspali naša srca ognjem ljubavi, da u svakom čovjeku prepoznamo Tvoga Sina Isusa Krista. Molimo Te. Suče živih i mrtvih, milosrdno primi našu preminulu braću i sestre u svoj očinski dom i obdari ih vječnim mirom. Molimo Te. Bože vječnog milosrđa, Ti svake godine vazvenim slavljem užižeš vjeru svoga svetoga naroda. Molimo Te, pogledaj nas milostivo i odjeni bijelom haljinom besmrtnosti, da u Duhu Svetom živimo kao oni koji su krštenjem rođeni na novi život, po Kristu gospodinu našemu. Slijedi Euharistija. Bitni dio mise jest posvećenje kruha i vina izgovaranjem Isusovih riječi s posljednje večere. To je središte Isusova spomen čina, prilike kruha i vina ostaju iste, ali se mijenja sama stvarnost. Kruh i vino posvećenjem postaju nova stvarnost Kristova tijela i njegove krvi. Plodovi zemlje i ljudskog rada u euharistijskom slavlju postaju znakovi da se Isus Krist sav dušom i tijelom definitivno i nepovratno predao Ocu i nama, da se to tajstvo predanja snagom Božjega duha i sada događa, da je taj predani Isus kao uskrsli snagom Božjeg duha sam prisutan među svojim vjernima. Tu tajstvenu promjenu stvarnosti kruha i vina u novu stvarnost, u stvarnu prisutnost Isusa uskrsloga zovemo pretvorbom. Isus veli, ja sam kruh živi koji je s neba sišao. Tko bude jeo od ovoga kruha, živjet će uvijeke. Tko blaguje tijelo moje i pije krv moju, ima život vječni. U meni ostaje i ja u njemu. Euharistija je nedjeljiva od bratske ljubavi. Jer Gospodin nas poučava, ako dakle prinosiš dar na žrtvenik, pa se ondje sjetiš da tvoj brat ima nešto protiv tebe, ostavi dar ondje pred žrtvenikom, idi i najprije se izmiri s bratom, a onda dođi i prinesi dar. Da bismo dakle dostojno sudjelovali u Euharistiji,
Pripravili smo se temeljitom božićnom svetom ispovjedi u kojoj smo doživjeli oproštenje i dobili milost i snagu da možemo i sami oprostiti. Molite, braći i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu Svemogućemu. Primi, molimo, Gospodine, darove i molitve svoga naroda. Ovaj prinos je počeo vazenim otajstvima, daj da nam bude na vječnost spasenje po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno pravo i spasonosno da tebe, Gospodine, u svako doba, a osobito ovo svečanije slavimo, kad je Krist žrtovan naš vazveni jaganjac. On je naime pravi jaganjac koji oduze grijeh svijeta. Svojom smrću on je uništio našu smrt i svojim uskrsnućem obnovio naš život. Stoga sad svijet na krugu zemaljskom kliče zanosnom vazvenom radošću, a i višnje sile i svima anđelske vlasti zajedno pjevaju pjesmu Tvoje slave. Sveci, Gospodine, i pravo je da te sve stvorenje Tvoje slavi, jer po svome Sinu, Gospodinu našem Isusu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga svemu daje život, sve posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod, da od istoka sunčano do zapada prinosi čistu žrtvu imenu Tvome.
Stoga te smirno molimo, Gospodine, udostoj se tim istim duhom posvetiti ove darove koje ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv Tvoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista, koji nam je povjerio slaviti ova tajstva. One noći, kad je bio predan, on uze kruh, tebi zahvali, tebe blagoslovi, razlomi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kaleš, tebi zahvali, tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnuće i uzašašće u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje. Okrijepi nas tijelom i krlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za tebe, da zadobijemo baštinu svojim odabranicima, s blaženom djevicom Bogorodicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima tvojim i slavnim mučenicima i sa svima svetima. Uzdamo se da će nam njihov zagovor kod tebe uvijek pomagati. Molimo te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuj u vjeri i ljubavi, zajedno sa slugom svojim papom, našim Franjom, i biskupom našim Vinkom, sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši molbe ove svoje zajednice koja tvojom milošću ovdje pred tobom stoji. Sve sinove i kćeri svoje diljem svijeta ti, blagi Oče, milostivog sebi privedi. Našu pokojnu braću i sestre i sve koji u tvojoj ljubavi prijeđaše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljevstvo, gdje se i mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u tvojoj slavi, po Kristu našem Gospodinu, po kojem sva dobra svijetu daješ. O Kristu iskreso mi u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu u jedinstvu Duha Svetoga svaka čast i slava vam u sve vijeke vjekova.
nas molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Hrista. Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne glede naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kralješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Pružite mir jedni drugima. Jaganca Božje, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Svetu pričest jedan svećenik će dijeliti ispred oltara, jedan s desne strane, jedan s lijeve strane, a jedan svećenik će doći na sredinu crkve iza kamermana. Slijedi sveta pričest. Idemo na misu ne samo zato da molimo, već da primimo pričest. Taj kruh koji je tijelo Isusa Krista, koji nas spašava, oprašta nam, sjedinjuje nas s Ocem. Lijepo je to činiti. I svake nedjelje idemo na misu, jer je to on dan Gospodinova uskrsnuća. Zato je nedjelja tako važna za nas. I se Euharistijom osjećamo tu pripadnost crkvi, Božjem narodu, Božjem tijelu, Isusu Kristu.
Papa Franjo je rekao: "Zapitajmo se, trebaju li mi zaista sve materijalne stvari i komplicirani recepti za život? Mogu li živjeti bez svog tog nepotrebnog obilja i živjeti jednostavnijim životom? U današnje vrijeme za puno ljudi smisao života je u posjedovanju, u obilju materijalnih predmeta. Nezasitna gramzivost obilježava cijelu ljudsku povijest, uključujući i današnjicu kada paradoksalno samo rijetki večeraju obilno, a previše ljudi nema ni komadić kruha da bi preživjeli." Istaknuo je Papa Franjo, podsjećajući nas na važnost Uskrsa, biti prijatelj svakom čovjeku. Poslušajte župne obavijesti. Sa večerašnjom misom započeli smo proslavu uskrsnuća Gospodina našega Isusa Krista. Svima vama, draga braćo i sestre, koji ste došli na ovo sveto misno slavlje, kao i onima koji nas gledaju putem radio televizije Tuzlanskog kantona, katolicima, želim sretan i blagoslovljen Uskrs u ime našeg Franjevačkog samostana i nas Franjevaca koji djelujemo u ovom kraju. Sutra su mise na svim našim filijalama u običajno vrijeme, kao ovdje u župnoj crkvi. Misa će sutra biti i u Bukinju. U ponedjeljak, na drugi dan Uskrsa, svete mise će biti samo u našoj župnoj crkvi, tu 7 sati i 30 minuta, 11 i 18 sati. Misa na filijalama neće biti. Zahvaljujem se našem zboru Juventus Alinarum pod ravnanje gospodina Zlatka Špoljarevića, koji su ne samo večeras, nego i cijele korisme svojim pjevanjem uljepšavali naša euharistijska slavlja. Ujedno pozivam i sve one mlade koji se žele priključiti zboru našeg Juventus Alinarum, mogu to učiniti uvijek posle mise, prijaviti se kod našeg Zlatka Špoljarevića, da on osluhne je li ima glasovne sposobnosti i može li se pjevati. Ja ne razumijem sutra, ali Zlatko se razumije. Pa evo, potičem i stare pjevače i one nove da se priključe našem zboru Juventus Alinarum. A njima od srca još jednom u ime našeg Franjevačkog samostana zahvaljujem. Zahvaljujem se radio televiziji Tuzlanskog kantona, koji su i ove godine prenosili obrede Velike subote direktno u program, te tako omogućili sudjelovanje u obredima i našim starim i nemoćnima koji nisu mogli doći na ovo misno slavlje. Zahvala i našoj Maji Nikolić, koji ove godine komentirala direktno u programu radio televizije Tuzlanskog kantona. Na koncu zahvaljujem se i svojim svećenicima koji su cijelo vrijeme korizme bili na raspolaganju našim vjernicima, kao i našem đakonu koji evo već dobro završava svoju đakonsku praksu ovdje u Tuzli, fra Franji. Fra Franjo će, ako Bog da, ove godine u 8. mjesecu svoju prvu mladu misu slaviti u svojoj rodnoj župi u Franjevačkom samostanu Rama. Evo, imajte ga u svojim molitvama, izmolite nova duhovna i svećenička zvanja, ne samo u našoj župi, nego u našoj cijeloj Bosni i Hercegovini. Zahvaljujem se našem fradariju Matanoviću, koji ove godine bio te otpjevao pohvalu uskrsnoj svijeći. Je li otpjevao dobro, to će opet reći stručnjaci, ne bih ulazio u to. Dukat je spreman, ako bude bezriške, bit će dukat. Svima vama još jednom iskreno zahvaljujem na svemu. Želim vam sretan i blagoslovljen Uskrs. Neka nas uskrsli Krist obasja, te da budemo aktivni vjernici koji će svakoga dana i na svakome mjestu svjedočiti svoju vjeru. Sretan i blagoslovljen Uskrs. Gospodin s vama. U ovoj svetoj, vazmenoj noći blagoslovio vas svemogući Bog i čuvao od svakoga grijeha. Bog vas je obnovio uskrsnuće svoga jedinca, on neka vam daruje i besmrtnost. Nakon blagdana muke Gospodnje, vi što radosno uđoste u vazmeno slavlje, prispjeli sretno svi zajedno vječnom Uskrsu.
i blagoslov Boga Svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vazda. Amen. Idite u miru. Aleluja. Bogu hvala. Aleluja. Aleluja. Klanjamo ti se. Blagoslov jela će biti nakon završene pjesme. Vi koji ste donijeli hranu i pripravili, đakon će nakon završene pjesme blagosloviti jelo. A sada svi zajedno pjevaju Marijansku uskrsnu pjesmu Kraljice neba, koja se uskrsno vrijeme moli ili pjeva umjesto Anđeo Gospodnji. Predaja kazuje da je Papa Grgur Veliki u Rimu uskrsno jutro, hotajući bouc u procesiji i slijedeći sliku Majke Božije, čuo kako anđeli pjevaju tri kitice, a on je potom u nadahnuću dodao četvrtu. Ta je pjesma izraz neizmjerne radosti zbog Kristova uskrsnuća. U četiri retka pjesma sažimlje da je Marija Isusa nosila, bila svjedokom njegova uskrsnuća, a sada u nebu proslavljena i zagovara nas kod svog Sina. Cijenjeni gledatelji, ovom pjesmom završava uskrsna misa u župnoj crkvi Svetih Petra i Pavla u Tuzli. Zahvaljujem djelatnicima televizije Tuzlanskog kantona koji su omogućili izravan prijenos svete mise. Opraštamo se od vas čestitkom, sretan vam i blagoslovljen Uskrs, uz želju da ga provedete u svoje najmilije, pomireni sa sobom i bližnjima, u veselju i vjeri u dobro koje nam donosi svaki novi dan. Laku vam noć.